Prenosili smo dio konferencije za novinare na Filozofskom fakultetu. Dakle, sutra se održava sjednica Senata Sveučilišta u Zagrebu. Rektor Damir Boras stavio je točku dnevnog reda na kojoj odbija program izabranog dekana Nevena Jovanović. Inače, profesor Jovanović bit će sutra gost upravo ovdje u Newsroomu. A moj današnji gost je Damir Bakić, profesor na Prirodoslovno-matematičkom fakultetu i predstavnik platforme Možemo. Dobrodošli. Kako vi gledate na ovaj potez rektora Borasa? Smatrate li zapravo da želi, kao što kažu vaše kolege na Filozofskom, preuzeti upravljanje tim fakultetom? Dobar dan prije svega vama. Hvala vam na poziv u emisiju. Dobar dan gledateljima. I da, ovo je stvarno jedan zapravo žalostan početak našeg razgovora, zato što ja mislim da se ponovo događa na sveučilištu nešto što je tužno, što apsolutno odudara od akademskih pravila, akademskih principa. I ja mislim da je ono što sada sutra treba uslijediti, a to je na dnevnom redu sjednice Senata uskraćivanje suglasnosti na program kolege Jovanovića, da je to nešto što se apsolutno nije smjelo dogoditi. Ja sam program kolega Jovanovića detaljno pročitao, upoznat sam sa kompletnom situacijom i naprosto mogu s punom odgovornošću tvrditi da se radi o uzornom programu. Dakle, ovdje se ne radi ni o čemu što bi protuslovilo bilo odlukama Senata, bilo misiji sveučilišta, bilo ulozi sveučilišta. Naprotiv, taj program moderan, on je otvoren, on uključuje i pojačano djelovanje Filozofskog fakulteta u javnosti i stvarnih, faktičkih razloga za uskraćivanje suglasnosti nema. O tome djelatno govori i činjenica da taj program zapravo, nažalost, čak nije bio ni dostupan članovima Senata da ga vide, unatoč tako naslovljenoj točki dnevnog reda. Što još gore, sutrašnja sjednica Senata će se odvijati zbog ovih svih poznatih okolnosti na jedan nestandardan način. Neće biti moguće o tome valjano diskutirati. Diskusija će biti proslijeđena vjerojatno mailom i kasnije uvrštena u zapisnik. Sve zajedno ja mislim da možemo reći da se zaista radi o pokušaju rektora Borasa da ponovo zloupotrijebi svoje ovlasti i da pokuša Filozofskom fakultetu iz samo njemu znanih razloga uskratiti priliku za normalno djelovanje. Pratit ćemo sutra što će biti na sjednici Senata. Ponavljam još jednom, gost Newsrooma bit će upravo Neven Jovanović. No idemo sad upravo o ovoj situaciji, o korona krizi. Profesore Bakiću, dosta reakcija izazvala vaša objava na Facebooku u kojoj ste kritizirali odluku da već od ovog vikenda, dakle 2. svibnja, dopuste se vjerska okupljanja dok škole zapravo počinju s nastavom tek 11. svibnja i to samo od 1. do 4. razreda osnovne škole. Nazvali ste to skandalom. Zbog čega? Da, pa dobro, evo, možda to ipak trebamo dostaviti u malo širi kontekst. Ja jesam reagirao na mah, reagirao sam vrlo emotivno i sasvim sigurno i zato takva lavina reakcija i na Facebooku i u medijima koji su to prenijeli, jednako tako emotivnih reakcija. Meni se čini da se zapravo dogodilo nešto vrlo loše, a to je da smo po ne znam koji puta ponovo svjedočili neadekvatnom i nedostatnom tretmanu nečega što je temeljna društvena zadaća, a to je obrazovanje. Dakle, nitko nije pledirao da se mimo naših zdravstvenih vlasti ili preko reda škole otvore. Međutim, budući se upravo radi o nečem što je u temeljima funkcionalnosti društva i budući se radi o istupu premijera Plenkovića, koji je vjerojatno bio njegov najvažniji istup u javnosti, mi smo svi svjedoci ogromne krize, ogromnog bremena pod kojim živimo, mi smo svi svjedoci ogromne neizvjesnosti koja nas čeka i dakle, upravo zato ja mislim da je bilo neobično važno da premijer Plenković vrlo jasno, vrlo detaljno se osvrne i na obrazovanje, na korake i vremenski plan i korake i epidemiološku situaciju koja će omogućiti ili ne omogućiti potpuno uspostavljanje kompletne funkcionalnosti obrazovnog sustava i na sasvim simboličkoj, na razini poruke, a poruka je važna, poruka je, u poruci je bit politike konačno,
Na toj razini je taj istup bio krajnje razočaravajući i krajnje neadekvatan i eto zato moja reakcija. Naravno, okolnosti... Ali rekli ste dakle da je ta odluka sramotna, politički debakl. Dakle, što je toliko prema vašem mišljenju problematično da se dopuste mise uz ove neke mjere pa da bude i ograničen broj vjernika? Gledajte, ja mislim da je zapravo, kad već govorimo o riječima, ja mislim da je upravo da se upravo radi o tome da kako shvaćamo, kako tretiramo našu dužnost prema obrazovanju. Ja mislim da osim zdravlja ne postoji nešto što je temeljnije u zasadama društva, nešto što se tiče svih, što je u svakom domu, svakoj obitelji, što je u svakoj zajednici. Ja mislim da je apsolutno neprihvatljivo da se, dakle, iznose mjere i koraci u ublažavanju ovih restrikcija zbog pandemije i da izostane vrlo jasan stav vlade, vrlo jasan plan i stav vlade o obrazovanju. Dakle, dobro, niste mi odgovorili na ovo pitanje mise, ali evo, pitaću vas onda reći smatrate li da vlada i krizni stožer rade ustupak crkvi? Ja ću reći iza mise. Naravno, te dvije stvari nisu apsolutno usporedive. Mise su naravno i općenito vjerski obredi dobrovoljni, škola je obavezna. Dakle, ne možemo na svaki mogući način izjednačavati te dvije stvari. Ali upravo jedno s drugim, upravo jedno zbog drugog. Dakle, ukoliko premijer Plenković završava svoje prevažno obraćanje državi, društvu, naciji sa porukom da je neobično važno uspostaviti natrag vjerske obrede, onda dakle jedino moguće je da prethodnih 10 rečenica ili sljedećih 10 rečenica bude posvećena obrazovanju. Jer prve stvari su prve, najvažnije su najvažnije. I u tome je zapravo bilo moje ogromno razočaranje, u tome je bio smisao moje reakcije. Mislite li zapravo da vlada, odnosno krizni stožer, rade ustupke crkvi, pa evo ne samo time, nego i zabranom rada nedjeljom? Teško je reći. Ja svakako, mislim, zabranja rada nedjeljom ili restrikcije u radu nedjeljom, to je naravno kompleksno političko pitanje. Ja ću sad možda reći nešto donekle iznenađujuće s obzirom na to da to možda nije jako tipično za nekoga tko dolazi s lijevog spektra političke scene. Ja bih osobno i bio za prilično ozbiljne restrikcije u radu nedjeljom, naravno osim u turističkoj sezoni i u potpori turističke djelatnosti. Ali ono što svakako nije dobro je da se jedno od ključnih pitanja koje je naravno potrebno osvijetliti sa raznih strana, da se donosi na ovakav način. Dakle, to je pitanje političko i to se pitanje ne treba rješavati na način da ga krizni stožer definira de facto u jednom, kao jednu u nizu svojih mjera. Dakle, ja mislim da je to nešto što se nije trebalo dogoditi. Zatvaranje trgovina nedjeljom i nije nešto što ne bi trebala biti ljevičarska politika ako je u fokusu interes i prava radnika, sigurno, a ne prava vjernika. Sigurno. Zapravo. Sigurno. Tu se kod nas sve gleda kroz prizmu vjernika, no apsolutno, zapravo riječ apsolutno je i o radnicima. I u tome je smisao mog stava, u tome je pozadina mog razmišljanja. Dakle, meni se čini da je izuzetno važno zbog ljudi, zbog obitelji, zbog svih drugih stvari, dakle, omogućiti jedan dan tjednog odbora. Je li vam problematična ideja, a evo, čini se da će tako biti, danas stiže potvrda iz vrha HDZ-a, da se na ljeto, možda već početkom srpnja, održe parlamentarni izbori? Je. Ja mislim da to nije dobra ideja, mislim da to nije politički korektna ideja, ja mislim da ta ideja zapravo računa. Naravno, teško je i nezahvalno spekulirati, možemo to komentirati u punoj mjeri tek onda kad takva odluka bude ili ne bude donijeta, ali ja mislim da je vrlo, vrlo nekorektno i zapravo ponovo nešto što jako mnogo opterećuje percepciju politike kao djelatnosti. Vrlo nekorektno u ovoj situaciji, u ovoj krajnjoj neizvjesnosti, eventualno ići u izbore u srpnju. Dakle, mi smo svi pogođeni preteško. Niz društvenih funkcija je de facto suspendiran. Mediji, ukupan naš javni život je razumljivo posvećen isključivo borbi protiv bolesti. I u toj situaciji je zapravo
žuriti sa izborima prije nego što je to nužno u zakonskim rokovima, u toj situaciji je to evidentno nešto što nalikuje profiterstvo od ove situacije. U tom pogledu... Čuli smo gospodina Čačića, on smatra da je to politički mudra odluka, jer će već na jesen se vidjeti teške ekonomske posljedice cijele ove krize. Politički mudra možda za nekoga, ali politički korektna za mene nije. Hoće li biti problem voditi kampanju? Apsolutno će biti problem voditi kampanju. Tu se ne radi samo o medijima, tu se ne radi samo o prisustvu među biračima. Tu se radi o nečem mnogo temeljnijem. Mislim, u svim našim glavama, u svim našim srcima su mnogo temeljnije brige, interesi, bojazni, nesigurnost. I ja mislim da je to nešto što sigurno nije prikladan teren za političke debate, za opće političke debate. Osim toga, u ovoj situaciji kad je i medijski i općenito u javnom životu prisutna vlada po prirodi stvari, vlada i njezini dužnosnici jer ovom krizom upravljaju, ja mislim da je to apsolutno, dakle da nam slijedi apsolutno nepoštena politička utakmica. Vidimo dakle da gospodarstvo već sad trpi velike posljedice. Evo danas su ublažene neke mjere, ići će se još u dvije faze idući tjedan i za dva tjedna. Što vi očekujete zapravo kad je riječ o Hrvatskoj, odnosno kako gledate na najave da bi se išlo i na rezanje plaća u javnom sektoru ili barem dijelu javnog sektora? Da, ja mislim da sa rezanjem plaća u dijelu ili u kompletnom javnom sektoru treba pričekati. Ja mislim da je apsolutno preuranjeno o tome sada govoriti. Ja mislim da tu diskusiju ne treba voditi ostrašćeno. Evo, nedavno su zapravo kolege sa Instituta za javne financije napravili jednu analizu koja zapravo pokazuje i dokazuje da uštede od rezanja plaća u javnom sektoru naspram svih drugih efekata koje možemo očekivati ukoliko se te plaće ne režu. Te uštede i neće biti tako značajne. One, ako se ja dobro sjećam, one bi iznosile možda ili opteretile naš javni dug do 1,22% BDP. Apsolutno je potrebno mirno i trijezne glave skupiti, dakle sve glave, svu pamet, procijeniti i vidjeti, jer jednoga moramo biti naravno svjesni. Svako rezanje plaća će usporiti gospodarske tokove, usporiti ekonomski rast, u konačnici potrošnju i u konačnici naravno onda i punjenje državnog proračuna. Dakle, to je nešto što sigurno ne smijemo donositi olako, brzo, preko noći, a ja bih rekao definitivno ne prije rujna dok ne vidimo ukupne efekte i trajanje ove krize i ukupne efekte turističke sezone. Važnost javnog zdravstva u svemu ovome, koliko nam korona kriza može zapravo pomoći da se i u iduće vladama, pa evo ako budu izbori u srpnju, možda već od jeseni, više pažnje posveti javnom zdravstvu? Korona kriza nam je zapravo otkrila opet ono najbolje u nama, ja bih rekao. Mi smo napravili puno jako dobrih stvari i ja mislim da smo kao društvo, kao zajednica, ja mislim da smo jako dobro odgovorili na ovu krizu, pogotovo još u uvjetima potresa u Zagrebu. Dakle, ja mislim da možemo biti sve u svemu prilično ponosni na to kako smo se s tim nosili i koliko smo slijedili upute kriznog stožera i naših zdravstvenih vlasti. I još jednu stvar je ta kriza otkrila, a to je zapravo ponovo potrebu da se još jedan put istakne, da se reafirmira monumentalno djelo Andrije Štampara, dakle izgradnja našeg javnog zdravstvenog sustava. I sad se pokazuje da je taj javni zdravstveni sustav nešto što nam je zapravo u mnogome olakšao, za razliku od mnogih drugih zemalja koje su možda u prilici ekonomski bogatije, sa mnogo više resursa. Pokazalo se da zdravstveni sustav, da javni zdravstveni sustav je pomogao da se kao društvo sa ovim nosimo na adekvatan način. Ja mislim da to još jedan put pokazuje da trebamo reafirmirati vjeru u javne sustave, kao što je obrazovni, kao što je zdravstveni, kao što su i drugi sustavi, kao što možda treba reafirmirati i javnu stanogradnju.
Dakle, ja mislim da ova kriza pokazuje da mnoge stvari kojih smo se možda olako odrekli ili ih nismo znali dovoljno cijeniti pokazuju koliko su dragocjene da društvo u cjelini funkcionira. Hvala vam na gostovanju. Bio ovo profesor Damir Bakić iz platforme Možemo. Hvala i vama.